Brighter Side of Exercise je projekt koji je odobren i sufinanciran od strane Erasmus Plus sport programa. To je projekt čiji je prijavitelj fitness učilište, a uz fitness učilište u projektu sudjeluje 14 zemalja iz Europske unije. Glavni cilj ovog projekta je podići svijest o ovoj bolesti te utjecaju implementacije zdravstveno usmjerene tjelesne aktivnosti u njenom liječenju. Još bih htjela reći da će ovaj projekt kulminirati u 9. mjesecu sa jednim 6-dnevnim kongresom u Puli, gdje ćemo okupiti 150 sudionika iz cijele Europe, te ćemo sudjelovati u raznim sportskim aktivnostima te pokazati kako se kroz sport može utjecati na resocijalizaciju oboljelih. Radimo s klijentima svakodnevno, susrećemo se s njihovim problemima, sa poremećajem u prehrani, tako da je ovo jedna velika edukacija ne samo za javnost, već i za nas. Evo, drago mi je da sa svojim sudjelovanjem kao stručnjak, kao kineziolog, mogu utjecati na povećanje svijesti problema kako anoreksije, tako i drugih problema u poremećaju i sa vježbanjem i sa prehranom. Sprega medicinske struke, nas kineziologa i naravno upravo ovakve stvari kao što je ovaj kongres koji će podići svijest i sve nas naučiti kako izabrati primjerene metode za optimalno rješenje problema. Ovaj projekt je vrlo vrijedan zato što je na neki način inovativan, jer do sada nije bilo uobičajeno spajati sport i poremećaj hranjenja na jedan pozitivan način. Sport nije samo neprijatelj oporavka, zato što kao djevojke mršave i ulaze u taj ciklus mršavljenja, gubljenja kila, bilo kroz gladovanje ili opsesivno vježbanje, već da sport uz nadzor i stručno vodstvo može biti značajno pomagalo u oporavku. Mi nemamo točne podatke za Hrvatsku. Mi ne znamo koliko je točno oboljelih ljudi od anoreksije, bulimije i kompulzivnog prejedanja. Primjenjujući statistike koje vrijede za cijelu Europu i zapadni dio svijeta, došli smo do podatka od 40.000 oboljelih. Zdravstveni sustav se tek prilagođava toj činjenici da oboljeli od poremećaja hranjenja postoje, da ih je puno, da su to većinom djevojke u adolescentnoj ili mladoj odrasloj dobi, da su zapravo sve više zastupljeni i mladići. Koliko zaostajemo u tretmanima liječenja? Pa ja bi u svakom slučaju htjela pohvaliti liječnike u Zagrebu prije svega, u bolnicama KBC Zagreb, u Vinogradskoj bolnici, u Jankomiru, koji su zaista divni, koji se jako, jako trude da uprkos ograničenim sredstvima i ograničenim mogućnostima koje im pruža zdravstveni sustav, oni i dalje daju sve od sebe da liječe maloljetne i punoljetne oboljene od anoreksije, bulimije i kompulzivnog prejedanja. Ono što je tužno, to je da je većina tih zdravstvenih usluga centralizirana u Zagreb i da osoba koja je oboljela u Dubrovniku ili Varaždinu ili Osijeku na neki način je osuđena na dolazak u Zagreb. Ja ne bih rekla da smo zaostali. Rekla bih da se borimo koliko najbolje možemo i da iz onih sredstava i okolnosti koje imamo da izvlačimo najbolje. Da li je u Hrvatskoj to još uvijek veliki tabu? Naravno, evo, mi se šalimo da ljudi kada ulaze u centar B-a, vrlo često onako se okreću lijevo-desno da vide da li ih netko vidi da prije nego što uđu kroz vrata u našu udrugu, kao da se srame jednostavno toga što i roditelji, što njihovo dijete ima poremećaj hranjenja, a hrabri pojedinci, poput nekoliko roditelja i nekoliko oboljelih, koji su preboljeli tu bolest i koji nastupaju u medijima, čine zaista veliku uslugu svima oboljelima. More and more young adults will suffer from anorexia. Also among men, that problem is increasing. Anorexia is a very dangerous condition, so it has the highest suicidality among psychiatric disorders. And therefore, treating eating disorders should be a main focus for funding of research, but also it should be more in the focus of psychiatric practice in general. Da li je teško dobiti projekt Europske unije? Ovo je projekt direktno financiran od strane izvršne agencije iz Brisela, ima neka sva određena pravila koja se razlikuje od ovih hrvatskih. Bitno je vjerovati u ideju koju su imali i ova ideja je fantastična, sam mogla deklinirati kroz projekt Erasmus Plus projekta.
praksa ovakvog projekta ne vode države zasebno, nego i sufinancirane direktno od strane Europske unije, jer pretpostavljaju sudjelovanje država članica. Znači, osim Hrvatske, ovdje imamo i 14 ostalih država članica, tako da Hrvatska bi, institucije Republike Hrvatske, jako bi teško mogli izvesti projekt tako velikog dosega.